Još uvijek se ne nazire kraj zanimljivostima u trećoj hrvatskoj nogometnoj ligi Regija Istok. Odigrano je 26. prvenstveno kolo, od vodećeg trojca pobjedu nije dohvatio ni jedan klub. Vukovarci su gostovali u Đakovu, očekivano težak susret, ali pobjeda domaćeg sastava 3-1. Igrači Miroslava Bojka ostali su bez bodova u susretu u kojem do 56. minute nije viđen ni jedan pogodak. Sastav iz Đakova je tada poveo, strelac je bio Marko Kirchbauer, 5 minuta kasnije bilo je 2-0, pogodio je Fabijan Petričević. U 78. minuti semafor je pokazivao 3-0, nakon pogotka Stjepana Kovačića sve je bilo jasno, kasnije je poraz Vukovara tek ublažio Marko Ljaljić. Nije slavio ni Zrinski, tek 1-1 u Kutjevu, domaćin je prvi stigao do pogotka, u 20. minuti siguran s bijele točke Filip Nemec. Već u 28. minuti postavljen je konačan rezultat, za goste pogađa Igor Prić. Belišće je dočekalo Mladinca, sastav iz donjeg dijela tablice, tek mršavih 0-0. U preostalim susretima Slavonac Našk 0-0, Bedem Graničar 2-2. Vutek Sloga, Sloga Nova Gradiška 2-0, Čepin Marsonija 0-3, Slavija Oriolik 2-1, Slavonija Darda 1-0. Na vrhu ipak promjena, Zrinski je ostao prvi sastav lige, ali sada ima 2 boda prednosti u odnosu na sastav iz Vukovara, 64 odnosno 62 boda. Belišće je na 58, a jednako zanimljivo i pri dnu ljestvice. Posljednji Slavonac ima 21 bod, isto koliko i Našk. Darda ima 22, Omladinac 25, a Oriolik 27 bodova.